Moderna gradnja više nije rezervirana samo za materijale kao što su cigla, beton, itong i slični. Pri izgradnji niskoenergetskih kuća sve je češća pojava da se koriste prirodni materijali. U Strmcu, blizu Zagreba, pronašli smo gradilište, to jest kuću, koja je u cijelosti izgrađena od drveta. Riječ je o projektu izgradnje jedne niskoenergetske kuće izrađene isključivo od prirodnih i ekoloških materijala. Pri gradnji smo upotrebljavali isključivo drvo i celulozu. Znači svi materijali, svi slojevi su izrađeni isključivo od drveta i celuloze. Takvi materijali imaju zanimljive karakteristike u smislu izolacije i otpornosti na klimatske uvjete. Naravno, zanimalo nas je koje su to. Prije svega, lamelirano drvo, koje je glavni konstruktivni element u izgradnji i gdje je kompletna konstrukcija i podkonstrukcija izgrađena od lameliranih greda različitih dimenzija. Lamelirana greda u većini slučaja rađena je od smreke, no postoje i one rađene od ostalih vrsta drva. Lamelirana greda znači drvo dobivano iz međusobno dušinski spajane lamele koje je opet debljinski spajano u jednu gotovu celu gredu, ajmo reći, najjednostavnije rečeno. Treba naglasiti da lamelirana greda ima široku primjenu. Osim u stanogradnji, koristi se i za izgradnju sportskih dvorana i velikih hala. No ona nije jedini materijal korišten pri izgradnji ove niskoenergetske kuće. Ovo ovdje su agepam ploče izrađene od celuloze. To je glavna konstruktivna ploča sa kojima se zatvaraju paneli, znači izvana i iznutra, što trenutno još nije gotovo, ali uskoro će biti. Ovo ovdje je izolativna agepam ploča, također izrađena od celuloze, a koristi se kao alternativa stiroporu, vuni ili nekim drugim materijalima. Ovo što možemo vidjeti je materijal koji se koristi kao izolacija u svim slojevima kuće, znači u podu, u stropu, u zidovima. Inače, to su celulozne pahuljice i materijal koji se koristi kao alternativa najčešće mineralnog drva. Cijela filozofija gradnje jedne ovakve kuće, osim u korištenju materijala, leži i u načinu življenja u njoj i pametnog korištenja sustava koji će biti ugrađen u sam objekt. Ideja sama je izgraditi objekt koji je izrađen od ekoloških materijala, prvenstveno zbog te energetske učinkovitosti, ali ono zapravo što mi mislimo da je glavni benefit takvih sustava gradnje je povoljan utjecaj na život u njima, povoljna mikroklima i isključivo materijali koji nemaju negativnih utjecaja na zdravlje ljudi koji u njima žive. Sigurno će jednog dana biti lijepo živjeti u takvoj kući, a mi se nadamo da će nas sretni vlasnici ugostiti kad ona zablista u punom sjaju.